Dobro vam veče. Vrijeme je za dnevnik i vijesti dana. Nakon dvomjesečnih uzajamnih optužbi za izdaju koalicije sastali se lideri SNSD-a i SDS-a. Odluka o budućnosti koalicije u četvrtak. 9 godina nakon stupanja na snagu nametnutog statuta grada Mostara problemi isti. Srednju Evropu zahvatila snježna oluja, Bugarsku olujno nevrijeme. Za manje od mjesec dana Adili i Neziru Muhiću, zahvaljujući dobrim ljudima, napravljena nova kuća.